Stručni vinski skup u Iloku otvorilo predavanje o zaštićenim oznakama izvornosti. Naime, svi koji žele staviti svoje vino u promet moraju zadovoljiti brojne pravilnike, uredbe i analize, a kroz te specifikacije proizvođači ističu posebnosti svoga vina koje ga razlikuju od vina drugih regija. Sve udruge dužne su uskladiti svoje statute s novim zakonom o udrugama do 1. listopada 2015. godine i o tome podnijeti zahtjev za upis promjena pri uredima državne uprave u županiji. Učinili su to i članovi udruge veterana 5. gardijske brigade Sokolovi. U Vukovaru predstavljena je inicijativa kojom se želi potaknuti kupnja hrvatskih proizvoda. Putem društvenih mreža akciji se priključilo više od 3000 građana. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Na početku dnevnika Vinkovačke televizije podsjećamo kako je iz Ministarstva unutarnjih poslova i službeno potvrđeno da se sredstvima iz Schengenskog fonda grade prihvatni centri u Tovarniku i Trilju, svaki sa smještajnim kapacitetima za 100 osoba u slučaju da imigrantski val krene prema Hrvatskoj. Započela je gradnja kad smo dobili novac iz Europske unije, međutim ti centri su samo dio sustava i oni neće riješiti problem izbjegličkih valova, a mogli bi biti gotovi do kraja godine. Iako treba i naglasiti da svi govore o valovima koji idu preko Hrvatske, a još nema nikoga. Podaci su to koje daju iz resornog ministarstva, uz napomenu kako je preko srpske granice u Hrvatsku ove godine ušlo 77% migranata manje nego u prvih 6 mjeseci prošle godine. Gospodarstvo nam je i dalje glavna tema kojima bi se svi trebali baviti, a gospodarstvo najistočnije hrvatskog dijela Srijema bazira se na vinogradarstvu. Tako i u okviru tradicijsko-vinske i kulturno-zabavne manifestacije 48. Iločke berbe grožđa održan stručni skup za predstavnike vinskog i turističkog sektora. Vinski skup u ambijentalnim starim podrumima otvorilo je predavanje o zaštićenim oznakama izvornosti. Tema je itekako aktualna s obzirom da su vina sa ovom oznakom u prometu tek od berbe 2013. godine. Prihvaćanjem uredbi Europske unije sa ulaskom Republike Hrvatske u Europsku uniju od strane ministarstva je imenovana radna skupina koja je u suradnji sa proizvođačima vina iz cijele Hrvatske izradila tih 16 specifikacija koje je ministarstvo usvojilo i poslalo prema Briselu. Zaštićena oznaka izvornosti kroz te specifikacije omogućuje proizvođaču istaknuti posebnosti svog vina koje ga razlikuju od vina drugih regija, a je li sve onako kako su proizvođači naveli, utvrdit će inspekcija koja po prvi puta izlazi na teren, vjerojatno već od idućeg mjeseca. Naša gruba procjena je da bi za ovu godinu obuhvatila nekakvih 40 proizvođača. Krenuli smo u suradnji s agencijom, znači di proizvođači prilikom prijave proizvodnje do 15. siječnja se izjašnjavaju da li će u narednoj godini, da li planiraju proizvoditi vina sa zaštićenom oznakom izvornosti. I od tog broja proizvođača mi smo dužni iskontrolirati minimalno 5%. Imali zaštićenu oznaku izvornosti ili ne, svi koji žele staviti svoje vino u promet moraju zadovoljiti brojne pravilnike, uredbe i analize, o čemu je govora bilo u predavanju zakonski propisi za stavljanje vina u promet, pa ipak cijeli postupak za proizvođače ne traje predugo. 10 dana do 2 tjedna otprilike, ovisno o gužbi, znači sada recimo kada je sezona berbe imamo manje posla pa je kraće. Govora je još bilo i o uvijek aktualnoj tematici mogućnosti i mjera financiranja. Pokušali smo našim vinogradarima i vinarima isprezentirati koje su njihove mogućnosti, u stvari da su njihove mogućnosti iznimno velike ukoliko žele realizirati bilo kakve investicije u ulaganja u vinograde i vina sva. Bilo da je riječ o domaćim mjerama ili natječaju, vinska omotnica i novcima iz Europske unije. I sam vinski skup, kako ističu organizatori, su financiran je novcima iz Europske unije.
financijsku podršku ovome stručnom skupu i cjelokupnoj iloškoj berbi groža dala je i stalna radna grupa za regionalni razvoj u jugoistočnoj Europi, dakle SVG, tako da se evo i iz europskih novaca financira ovogodišnja 48. iloška berba groža. Proizvođači zadovoljni, ali ipak napominju, ovakvih skupova treba više, ali i samih proizvođača da se odazovu, jer pitanja uvijek ima neusklađenih zakona i poteškoća u samoj proizvodnji. Radimo vrhunske pjenušce sa raznim dodacima iz ekološkog uzgoja. Trudimo se što više se raspitati. Vani sve to morate platiti. Ovdje ipak to dobijemo gratis i mislim da smo i dužni se odazvati. Stručni skup organizirali su grad Ilok, Lag Srijem, Vinski klaster Srijem, Turistička zajednica Ilok i Iločki podrumi, a sve u cilju boljeg upoznavanja proizvođača s aktualnim temama u sektoru vinogradarstva. Izmjene i dopune statuta Udruge veterana 5. gardijske brigade Sokolovi bila je središnja tema sabora udruge koja okuplja pripadnike ove legendarne brigade, a u cilju promicanja istine o Domovinskom ratu i vraćanju moralnih vrijednosti hrvatskog društva. Kao što je već poznato, sve udruge su dužne uskladiti svoje statute s novim zakonom o udrugama do 1. listopada 2015. godine i o tome podnijeti zahtjev za upis promjena pri uredima državne uprave u Županiji. Upravo to je razlog sazivanja izvanrednog sabora Udruge veterana 5. gardijske brigade Sokolovi. Odluku o usklađenju sa zakonom članovi ove udruge izglasali su natpolovičnom većinom, tako da su dio sjednice posvetili i radnim planovima i aktivnostima do kraja godine. Aktivnosti do kraja godine Udruga veterana 5. gardijske brigade proslaviti će 5.10. dan 5. gardijske brigade Sokolova. Sama centralna proslava bit će 3.10. subota radi toga što je ponedjeljak, pa smo pomjerili na taj datum kako bi još olakšali i našim gardijsko-oklopnom mehaniziranom brigadi da imaju što manje posla s nama. Program će biti, bit će upoznati mediji i sve ostale udruge kakav će biti program. Onda sljedeća aktivnost je u Vukovaru 18.11. Tu uvijek aktivno učestvujemo, pomažemo našim prijateljima i suborcima iz Vukovara da se što bolje organizira. Prihvaćamo i druge udruge koje budu dolazili iz drugih krajeva Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine i cijelog svijeta. Okupljanje veterana proslavljene gardijske brigade na saboru udruge bio je i prigoda za analizu pitanja braniteljske populacije u kontekstu aktualne društveno-političke situacije u zemlji. Krajem prošle godine profesorice Ekonomske škole Vukovar Marija Grgić i Mirjana Grahovac započele su putem društvenih mreža inicijativu Pokaži koliko voliš Vukovar. Suočene s učestalim ispisom učenika i iseljavanjem mnogih Vukovaraca u inozemstvo, poželjele su učiniti nešto za svoj grad. Što konkretno, danas su zajedno s gradonačelnikom predstavili javnosti. Profesorice Marija Grgić i Mirjana Grahovac odlučile su pokazati koliko one vole Vukovar, time što su osmislile inicijativu usmjerenu na kupovinu hrvatskog proizvoda, točnije tenisica vukovarskog proizvođača Borovo popularnih Startasica. Inicijativa je na društvenoj mreži skupila 3000 članova. Apeliramo na roditelje i na djecu diljem Lijepe naše da za nastavu tjelesne i zdravstvene kulture kupe Startasice Borova ili kao preobuću za školu. Gledajući djecu koja se ispisuju zbog selidbe u inozemstvo sa svojim obiteljima, ponukalo ih je da se zapitaju mogu li one što učiniti. Znate, kad vam neko dijete kaže da nema novca, recimo za hamer papir, da nema za udžbenik, da nema da uveže završni rad u dva primjerka, da ne govorimo o nekim stručnim ekskurzijama, to nas kao profesorice boli. Stoga osmislila su ovu inicijativu koja bi čuvanjem radnih mjesta trebala utjecati na zaustavljanje odljeva stanovništva. Želja nam je bila ovim utjecati na svijest građana cijele Republike Hrvatske da jačaju svijest, da kupnjom hrvatskih proizvoda, ne samo borovskih Startasica, nego općenito hrvatskih proizvoda, neposredno imaju priliku utjecati u očuvanju radnih mjesta i otvaranju novih. Kad bi samo svaki sedmi stanovnik Hrvatske došao jedanput godišnje u Borovo i potrošio, odnosno kupio samo jedan par obuće, Borovo bi moralo zaposliti, ne smijem reći koliko, ali ajmo reći ohoho radnika, jer trenutno instalirani kapaciteti ne bi mogli pokriti
te potrebe. Stoga važno je da ova priča ide dalje, a na tragu inicijative ekonomske škole je i sam grad Vukovar. Cilj je napraviti krovni brend svih vukovarskih proizvoda. Na tragu toga promišlja i grad Vukovar koji izrađuje sad trenutno jednu studiju brendiranja svih vukovarskih proizvoda, budući da oni svi imaju kvalitetu i tradiciju, evo kao što je to primjer i sa proizvodima tvrtke Borovo. Ponosan što je inicijativa oko Borova krenula baš iz ekonomske škole bio i vukovarski gradonačelnik, jer ipak je riječ o njegovim bivšim kolegama. Pohvalno je da ovakva inicijativa dolazi upravo iz škole usmjerene na ekonomiju, no cijela priča ima i jedno drugo značenje, rekao je Penava. Mislim da je ovo jedna vrlo jasna poruka da svoje treba voliti, da svoje treba promovirati, da je svoje bez obzira na sve najbolje i najljepše, pri tim u ovom slučaju naravno mislim na tvrtku Borovo i proizvode tvrtke Borovo. A odnosi se to i na sve druge proizvode iz Vukovara i Hrvatske, zaključuje Penava. Hvale vrijedna je ova akcija, posebice ako se uzme u obzir da je inicijativa proistekla od ljudi koji nemaju veze s politikom, odlučivanjem i financijama. Oni su pokazali koliko vole Vukovar, a zaočekivati je da će se inicijativa širiti i dalje. U nastavku dnevnika evo pregleda još nekoliko događanja s početka prvog rujanskog vikenda. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić dopremio je Vukovar 6 tona humanitarne pomoći namijenjene humanitarnoj udruzi Duga za njihovu socijalnu samoposlugu, u kojoj skrbe za 570 socijalno ugroženih vukovarskih obitelji. Riječ je o osnovnim živežnim i higijenskim potrepštinama koje je donirao grad Zagreb u skladu sa svojom socijalnom strategijom i solidarnošću pomaganja građanima i iz drugih krajeva Hrvatske, napose s područja od posebne državne skrbi. U organizaciji ogranka Matice Hrvatske Vinkovci, Hrvatske kulturne zajednice Švicarske i Hrvatske matice iseljenika podružnica Vukovar održava se prvi vinkovački orguljaški festival Organum Cibale. Riječ je o koncertima koji se osim u Vinkovcima održavaju u Vukovaru i u susjednoj Bosni i Hercegovini u Tolisi. Prvi koncert imao je sinoć Ivan Matarić u Vinkovačkoj crkvi Svetog Nikole biskupa, gdje su večeras u programu mladi orguljaši Dubravka Vukovarac, Dragan Trajer i Matej Šibalić. Festival se završava u nedjelju u Tolisi. Cijeli projekt nastao je iz dugogodišnje suradnje triju institucija koje potpisuju organizaciju prvog Vinkovačkog orguljaškog festivala. Cilj je, kako su istaknuli, povratak Vinkovaca u središte kulturne ponude Slavonije. Lovačko društvo Jasrbi starih Jankovaca svečano je proslavilo 80. rođendan. Prolazeći kroz mirna i nemirna vremena, jankovački lovci radili su neprekidno sve ove godine, pa i u Domovinskom ratu kada su članovi kao branitelji dali svoj doprinos u stvaranju samostalne i neovisne Hrvatske. Stoga su prije svečanosti i odali počast svojim preminulim, ali i u Domovinskom ratu poginulim članovima. Mogu reći da društvo koje je 91. godine bilo, koje se priključilo, skoro u većini u obrani suvereniteta Republike Hrvatske. Bili smo svi u progonstvu. Kad smo se vratili iz progonstva, našli smo ovdje zaraslo krš, naš dom koji je bio pod krovom, znači nije bio do kraja završen. Pa smo evo uz pomoć prijatelja znači, krenuli sa svim aktivnostima i sami možete se uvjeriti kako je stanje oko doma, što smo sve radili ove godine. A što su radili, vrijedni i radišni jankovački lovci najbolje pokazuju ove slike. Povratkom iz progonstva, dok se još nije rješavalo pitanje zakupa lovišta na okupiranim područjima, žurno su pokrili lovački dom kako bi spriječili daljnje propadanje. Zatim, tijekom 2000. godine zakupili su i državno lovište Dubrava i zajedničko lovište Glazdol. Prionuli poslu te u kratkom roku izgradili potrebne lovno-gospodarske objekte neophodne za provođenje lovačkih aktivnosti. Uz sve ove aktivnosti i oko doma mi smo uspjeli izgraditi prihvatilište divlje svinje koje je u neposrednoj blizini ovdje lovačkog doma i ušli smo u akciju sa nekolicinom društava iz okoline, jel, naše lovačke društva sa poljoprivrednim fakultetom, pa smo evo krenuli sa, ja bih rekao, sad probat ćemo napučiti naše zajedničko lovište sa jerebicama. Imamo ih sad trenutno u volijerima 80 komada u 4 raspoređene, evo već mjesec dana intenzivno pratimo, hranimo i pa ćemo i sad doći vrijeme da ih pustimo. Nadamo se da će zaživiti, da će ovdje opstati.
O jarebicama, ali i svoj divljači, kao i ovim reprezentativnim objektima brine 30 aktivnih članova. Nekada ih je bilo i više, no kriza čini svoje. Osim članarine, skupa je i lovačka oprema. Pomoć ipak uvijek dolazi i od općine i od županije, ali i od gospodarstvenika i obrtnika. Ovo prekrasno uređeno lovačko okruženje inače ugošćuje i ostale udruge s područja općine Stari Jankovci. Bio je ovo Dnevnik, subotnju večer provedite i dalje uz Vinkovačku televiziju. Hvala na pozornosti, poštovanje.